Jučerašnja nezakonita parada u RS-u. Bilo je defilea svečanosti. Bila je predsjednica RS-a Željka Cvijanović. Bila je premijerka Srbije Ana Brnabić. Bio je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine RS-a Milorad Dodik, te mnogobrojne ličnosti, političari, doajeni te ostali koji su, kako god okrenete, vezani za RS. A onda u mnoštvu svih tih ličnosti ugledate dvije osobe koje ni po kom osnovu nisu vezane za RS niti imaju bilo šta zajedničko. Predsjednika HDZ-a i HNS-a Dragana Čovića te hrvatskog ambasadora u Bosni i Hercegovini Ivana Delvekija. Nisu ni slutjeli šta im i koliko komentara osuda donosi dan nakon parade, na koju je, važno je napomenuti, posthumno odlikovana osoba koja je u Hrvatskoj osuđena zbog ratnog zločina. Slavko Lisica. Lisica je dobio orden Karađorđeve zvijezde Republike Srpske. 1991. godine kao zapovjednik oklopnih i topničkih jedinica u sastavu Kninskog korpusa, a kojim je zapovjedao Ratko Mladić, naredio je napade na Šibenik. Jučer je nagrađen valjda zbog ovog osuđenog ratnog zločina ili zbog toga što je govorio nakon rata kako su Srbi izgubili ipak rat te da bez potrebe pjevaju pjesme o junaštvima jer nisu racionalna i realna. Komentari su krenuli od strane građana Mostara, koje su anketirale kolege sa portala Kliks.ba. Neki su osudili prisustvo Dragana Čovića u Banjoj Luci, a neki su ga podržali. On jedno radi, drugo govori. Ako Ustavni sud donese odluku da to nije regularan praznik, Dragan Čović znači ne poštuje Ustavni sud. Nikakvu zamjerku nemam gospodinu Čoviću što je išao. Potez Dragana Čovića je oštro osudio i hrvatski saborski zastupnik Arsen Bauk, koji je zbog toga svega na kraju sarkastično čestitao svim HDZ-ovcima neustavni dan RS-a. Smatram da je sudjelovanje predsjednika HDZ-a Dragana Čovića na proslavi takozvanog dana RS-a sramotno, apsurdno i pomalo bizarno. Nakon što sam saznao da HDZ slavi 9. januar, više mi nije do šale. Dragi HDZ-ovci, sretan vam dan RS-a. Čović na jednu stranu, ali prisustvu hrvatskog ambasadora u Bosni i Hercegovini Ivana Delvekija niko se nije nadao, ni u snu. Čim se saznalo, premijer Hrvatske Andrej Plenković je hitno zatražio od potpredsjednice vlade i ministrice vanjskih poslova Marije Pejčinović-Burić da pozove ambasadora u Hrvatsku na raport. Da će otići u Banja Luku nije znala ni predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Delvekijovi Čovićev potez osudili su svi zvaničnici susjedni nam Hrvatske. Neprimjeren postupak, posebice uvažavajući činjenicu da je na tom događanju odlikovan ratni zločinac koji je u Republici Hrvatskoj pravomoćno osuđen za teški ratni zločin. Ja to nikad ne bi napravio, to je za mene sramota. Najoštrije je reagovao inače blagi i smireni Denis Zvizdić, klizeći sa dvije noge. Još uvijek aktuelni predsjedavajući Vijeća ministara naše zemlje prekida svaku saradnju sa hrvatskim diplomatom. Zgrožen sam prisustvom ambasadora Hrvatske Delvekija na proslavi neustavnog dana RS-a kao jedinog diplomata iz Evropske unije. Radi se o diplomatskom skandalu i nedobronamjernom činu koji ne ostavlja prostor za polemiziranje. Ovim ste onemogućili bilo kakav vid našeg daljnjeg ličnog kontakta i saradnje. Ne znam kako će predsjedništvo reagirati, ali znam kako ću ja reagirati. Gospodin ambasador je svojim jučerašnjim postupkom se isključio od svih budućih kontakata sa mnom. Po svemu ovome možemo zaključiti da su sankcije već počele i da će ih, čini nam se, biti još. Samo što ambasadoru Hrvatske u Bosni i Hercegovini Delvekiju nije uopšte jasno zašto je nastala ovolika halabuka oko svega kad, prema njegovim riječima, on nije bio na defileu i svečanoj akademiji nego samo na obilježavanju neustavnog dana Republike Srpske u Banjoj Luci. Gospodine Delvekio, zar ne shvatate da je to jedno te isto?